Oni su posvuda, samo ih ne vidimo. Oni utječu na naše odluke o tome što ćemo kupiti, koji ćemo film ili seriju gledati. Jednako tako utječu na to koji će nam se oglas pojaviti na društvenim mrežama ili koju ćemo vijest pročitati. Oni su algoritmi. Bez njih jako teško možemo zamisliti svakodnevni život. Algoritmi uspješno predviđaju naše buduće izbore. Kako to rade? Na temelju naših odluka i prethodnih ponašanja na internetu. Svidjela ti se ona islandska krimi drama na Netflixu? Želiš još? Nema problema. Algoritmi koji koriste Netflix potrudit će se da ti ponude još takvih sadržaja. Algoritmi jako dobro uče. Neki put je fascinantno, pomalo i zastrašujuće, kako jako dobro znaju što bi nam se moglo svidjeti. Kako je moguće da mi se na Instagramu i TikToku pokazuje reklama baš za ono što želim kupiti? Zašto mi Netflix, Spotify i YouTube preporučuju filmove, serije, glazbu i zašto je ta preporuka uvijek relativno slična? Sigurno se pitate u čemu je točno problem ako mi platforma nudi sadržaje koji su skrojeni po mojoj mjeri. Zar nije u našem interesu da imamo najbolje korisničko iskustvo i da nam se preporučuju proizvodi koji nas najviše zanimaju? Zašto moj feed na Instagramu ili TikToku ili Facebooku izgleda tako kako izgleda? I zašto se ne prikazuje isto što i mojim prijateljima? Nemoguće je samostalno napraviti red u takvom sustavu. Zato u pomoć dolaze programi koji nastoje organizirati veliku količinu podataka iz različitih izvora. Oni nam preporučuju sadržaje tako što uče i pamte sve što smo radili i radimo na internetu. A taj način na koji se podaci organiziraju zovemo algoritmima. Definicija algoritma kaže, pustimo definiciju, nju možete pronaći i na internetu. Hajde da pokušamo objasniti što su to algoritmi, kako rade i kako utječu na naš svakodnevni život, ali i dalje od toga. No što ako se ta ista logika ne primjenjuje samo na naš glazbeni ukus ili potrošačke navike? Što ako platforme skupljaju vrlo osjetljive podatke o nama, na primjer o našim političkim stavovima i vrijednostima? Pitate se onda u čemu je problem? Tko ih kreira, kontrolira? Donosimo li uopće samostalno odluke? Mogu li nas algoritmi potaknuti da glasamo za nekog kandidata ili stranku? Utječu li algoritmi internetskih pretraživača i društvenih mreža na važne procese u društvu? Primjerice, ako smo duboko uvjereni da ne postoje klimatske promjene, algoritam će nam ponuditi još sadržaja koji potvrđuju naše stajalište. Dakle, cilj algoritma je da što više vremena provedemo na platformi. No sada umjesto da nas zabavi, algoritam može stvoriti svijet u kojem se naše strahovi i predrasude pojačavaju. To nas, u konačnici, udaljava od drugačijih perspektiva i mišljenja te nam onemogućuje kvalitetno informiranje. Zato je važno razumjeti kako algoritmi funkcioniraju. Neki sadržaj je plasiran radi prikupljanja podataka, neki su tu da nas motiviraju na određenu akciju, a mogu biti i sadržaji čiji je cilj samo da što više koristimo platformu. Algoritmi su korisni, ali mogu biti iskorišteni kako bi utjecali na vaše odluke. Dok god ste svjesni te činjenice, vi ste u kontroli.